Dobrodošli u još jednu emisiju iz srca Europe. U Briselu i Strasburu svi hrvatski zastupnici tijekom svojeg petogodišnjeg mandata primaju posjet hrvatske građane koji žele upoznati se sa radom europskih parlamentaraca u Europskom parlamentu i kako funkcionira ova europska institucija. Tako je hrvatska zastupnica Ivana Maletić, članica odbora za ekonomsku i monetarnu politiku, ali i zamjenski član u važnim odborima za ruralni razvoj i proračun u Europskom parlamentu, primila u posjet skupinu među kojima se nalazi i Josip Glasnović, hrvatski strijelac koji se natječe u individualnom i timskom trapu i osvajač zlatnog odličja na posljednjim olimpijskim igrama 2016. godine, kojeg srdačno pozdravljamo. U studiju su s nama i profesor Tomislav Krističević, dekan Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, i Branko Smiljanić, predsjednik Streljačke udruge Zagreb. Dobrodošli. S nama su naravno i posjetitelji iz Zagreba koji dolaze iz Streljačke udruge, nalaze se ovdje iza nas, možete ih vidjeti tijekom emisije. Gospođo Maletić, imali ste već mnogo posjetitelja u Europskom parlamentu, ali ovo je vjerojatno prvi zlatni olimpijac iz Hrvatske, zar ne? Definitivno, da, i ja sam jako ponosna što je evo Josip s nama i što imamo priliku u Europskom parlamentu predstaviti hrvatsko streljaštvo kao jedan od najtrofejnijih hrvatskih sportova na koji smo izuzetno ponosni i naravno da i u Hrvatskoj to ne smije ostati samo na ponosu ili tapšanju po ramenima, nego moramo učiniti više za naše streljaštvo. Nažalost, u jednom trenutku je taj sport ispao iz školskog sporta, što je onemogućilo djelovanje udrugama u cijeloj Hrvatskoj. Možda je Zagreb manje bio pogođen time, ali puno više drugi dijelovi Hrvatske, da ne mogu pristupiti školama, doći do novih mladih talenata koji će se onda razviti u nove Josipe koje naravno želimo i iščekujemo u našem streljaštvu. Tako da evo, pokrenuli smo zajedno prošlu godinu inicijativu vezanu uz priznavanje streljaštva kao školskog sporta u Hrvatskoj i nadamo se da će konačno i to doći kraju i do kraja ove godine da će biti priznato. O streljaštvu u hrvatskim školama ćemo kasnije još nešto više i dublje razgovarati, ali koji je zapravo cilj ugošćivanja posjetitelja iz Hrvatske u vašem uredu i u Europskom parlamentu ovdje u Briselu i također i u Strasburu? Pa ima nekoliko ciljeva. Jedan je da uopće naši građani, koji su građani članice Europske unije, upoznaju malo europske institucije, parlament, rad parlamenta. Naravno, kroz predavanje u Europskom parlamentu upoznaju se i s drugim institucijama Europske unije. I to je važno da osjete što znači zapravo to članstvo u Europskoj uniji. Drugi cilj je naravno da se naše vrijednosti, ono što je važno u Republici Hrvatskoj, isto tako kroz naše posjetitelje prezentira u Europskoj parlamentu. Tako će ostati zabilježeno da su bili da je bio streljaški sport i da je to jedna visoka i važna vrijednost Republike Hrvatske koju moramo i želimo predstaviti. A treće je razmjena iskustava sa sličnim savezima ovdje u Belgiji ili u nekim drugim državama članicama. Za naše strijelce smo baš organizirali, dakle, posjet još streljačkom savezu u Belgiji, tako da će vidjeti njihovu dvoranu, opremu, način na koji oni rade, pa će biti zanimljiva razmjena znanja i iskustava. Gospodine Glasnović, bili ste sjajni i najbolji u vašoj disciplini u Riju na olimpijskim igrama i vaša priča i vaš uspjeh zadivili su ne samo Hrvatsku, već Europu i svijet. Kakav je osjećaj doći ovdje u Europski parlament kao zlatni olimpijac iz Hrvatske? Evo, prije svega bih se zahvalio gospođi Maletić na pozivu u Europski parlament. Uvijek mi je bila želja doći vidjeti šta se ovdje radi, no međutim, evo, ta prilika mi se ukazala i evo, ja sam sretan što smo tu i što ćemo, kako je rekla gospođa Maletić, širiti znanja i iskustva sa drugim savezima, vidjeti kakvu opremu imaju, kako oni djeluju u sportu, kakve sisteme imaju u odlučivanju tih nagrada i svega toga, ne? Sportska natjecanja i aktivnosti zbližavaju i ujedinjuju narode i građane. Streljaštvo je disciplina i sport koji traži posebnu disciplinu i vrhunsku koncentraciju. Kako se vi pripremate za natjecanja? Imate li neku posebnu tajnu? I možete li s nama podijeliti kako je najbolje u pravom trenutku dati sve od sebe? Pa evo, dobro ste rekli, to streljaštvo zahtjeva veliku disciplinu, rad i sve ostalo što ide u sport.
Ja se pripremam za natjecanja od teretane, psihički, znači fizički i znači od pucnjeva, od treniranja od 8 ujutro do 4 popodne, cijeli dan. Kad nije taj dan streljana, onda je teretana i puno tih stvari koji se treba pridržavati da bi došli do vrhunskog rezultata. I u tom trenutku znači, tak treniram da i na natjecanjima dajem sve od sebe i da, ono, da osvojim medalju za Hrvatsku i evo, to je to. Još jednom čestitke. Streljaštvo i gažanje Hrvatima očito nekako dobro ide. Mogli bismo reći da je to počelo još od natjecanja Sinjske alke pa do zlatnih olimpijaca poput Josipa Glasnovića. Mala smo zemlja, ali možemo se pohvaliti velikim sportskim uspjesima u mnogim disciplinama. Evo i pitanja za dekana Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Možemo li govoriti o nekakvoj tajni hrvatskog uspjeha na sportskim natjecanjima ili moramo tražiti razlog u nečemu drugom, gospodine Krističević? Dobar dan, pa odgovor na to pitanje bi htjeli znati puno brojnije zemlje i puno ekonomski jače zemlje nego što smo mi. Odgovor na to pitanje je izuzetno kompleksan i dosta ga je teško ovako dati u nekom kratkom odgovoru. Dio uspjeha definitivno, kao što ste spomenuli, recimo streljaštvo je u dugoj tradiciji tog sporta u Hrvatskoj. Nažalost, ne možemo se pohvaliti da imamo vrlo kvalitetne, recimo to tako, materijalno-tehničke uvjete. Nažalost, borilišta, ne samo streljaštva, nego za sve ostale sportove kod nas nisu tako kvalitetno razvijene kao u nekim drugim zemljama. Ono što bi ja istaknuo, što definitivno Hrvatska ima, to je kvalitetan stručni kadar, školovane trenere koji onda kvalitetno mogu raditi sa relativno malom populacijom kojim je zapravo dostupno pojedinim sportima. A što sve tu još stjeli iza tih uspjeha, to ne mogu reći da je to tajna, ali je stvarno izuzetno kompleksno, varira od sporta do sporta, ali da smo relativno uspješni u odnosu na broj sportaša koji imamo, definitivno jesmo. I ono što zapravo čudi brojne druge zemlje je to što mi nismo uspješni u jednom sportu, u jednoj grupaciji sportova, nego stvarno rezultati naši vrhunski su rasprostranjeni, recimo to tako, i od momčadskih sportova i pojedinačnih sportova, od sportskih igara i to je onako nešto što nas jako, jako ističe u svijetu sporta. Dakle, ipak postoji neka tajna, ali možda ćemo dokučiti jednog dana i tu tajnu, ili možda ne. S nama je predsjednik Streljačke udruge Zagreb. Zasigurno ste ponosni ostvarenim rezultatima našeg i vašeg zlatnog olimpijca Glasnovića. Gospodine Smiljanić, koliko jedna zlatna medalja daje poticaj jednoj sportskoj disciplini i kako je to u slučaju vašeg hrvatskog streljaštva? U svakom slučaju, svaka olimpijska medalja, ne samo zlatna, daje velik poticaj mladima da se počnu baviti nekim sportom. Sad je to Josip i njegova zlatna medalja iz Rija poticaj za mlade da se počnu baviti streljaštvom i zato se zahvaljujem gospođi Maletić što smo napokon uspjeli nešto sa povratkom u školski sport, jer to je ipak naša baza iz koje crpimo nove kadrove, mlade ljude i tako dalje. I nemojmo zaboraviti, streljaštvo je najstariji sport u Hrvatskoj, preko 230 godina. Znači, prvo streljačko društvo u Zagrebu je bilo 1786. A i najtrofejniji sport od osnutka Hrvatske kao samostalne države. Recite neke brojke, koliko? Pa evo, 317 svjetskih medalja, evropskih medalja, znači sa međunarodnih natjecanja. Od toga je 62 zlatne, 61 srebrna, 67 brončanih pojedinačnih, 50 zlatnih, 50 srebrnih i 27 brončanih kao ekipni sport. Zasigurno mislim da ovi rezultati su možda pri samom svjetskom vrhu u ovoj sportskoj disciplini. Sigurno za Hrvatsku. I na kraju pitanje svim sudionicima emisije. Nalazimo se pred godinom Europskog prvenstva u rukometu u Hrvatskoj, Svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji. Koja je vaša poruka mladima i svima onima koji ne žele samo pratiti nastupe naših kauboja i vatrenih, naših atletičara i streljaša, tva pred velikim i malim ekranima, i na stadionima i u dvoranama, već onima koji razmišljaju sami krenuti osvajanje odličnih rezultata i nastupanja na europskim, svjetskim i olimpijskim natjecanjima. Gospodine Glasnović, koja je poruka vaša mladima koji žele postići više? Pa evo, ja, naravno, svi ćemo bodriti naše rukometaše, nogometaše iduće godine, svi ćemo biti, ajmo reći, jedno. Poručio bih mladima da ne odustaju od svog sna, ako su odlučili taj sport koji su izabrali, da se drže toga i im bit će uspona padova, ali moraju ustrajati i biti uporni i doći će rezultat, sigurno. Gospodine Smiljanić, koja je vaša poruka mladima, budućim streljašima?
ne samo budućim strijelcima, moja poruka je mladima, bavite se sportom i budite uporni u tom. Nije važno koji sport izaberete, ali bavite se sportom. Ako dođete kod nas u streljaštvo, da pače, dobrodošli. I gospodine Krističević, koja je vaša poruka? Pa, ja bih ponovio, ovo nije bitno kojim sportom se želite baviti, bitno je da se bavite sportom. Nije čak bitno da li ćete biti svjetski prvak ili nećete biti svjetski prvak, bitno je da uđete u taj sport sa punim željom, elanom. Kada dođu neke prepreke, kao što smo čuli, treba preći preko njih, treba zacrtati neki cilj i ponekad neki bliži cilj staviti na stranu da bi došli do onog krajnjega. Upornost definitivno. I prije nego što zadnju riječ dajem gospođi Maletić, zastupnici Maletić, zahvaljujem svim mladima ovdje i starijim strijelcima koji su došli ovdje u posjet. Nadam se da ćete se lijepo provesti u Briselu i ponijeti dobre dojmove iz Brisela, iz Europskog parlamenta. A zastupnicu Maletić pitat ćemo koja je vaša poruka mladima koji se pripremaju za postizanje dobrih i vrhunskih rezultata u disciplinama. Koja je vaša poruka? Pa ja se samo mogu naravno priključiti porukama koje su izrekli i Josip i Tomislav i Branko i hvala vam puno što i vi svojim primjerom i velikim radom i trudom pokazujete mladima koliko je važno i dobro baviti se sportom. Učite ih zapravo tom jednom zdravom načinu života koji razvija i duh i tijelo. I evo, kako je Josip rekao, streljaštvo je baš poseban sport koji od mlade osobe zahtjeva visoku, visoku fizičku spremnost, ali posebno jaku i snažnu koncentraciju i dakle, ta jedna psihička dimenzija je posebno psihička je posebno jako izražena. Ono što mislim da je jako važno u Republici Hrvatskoj, da prepoznamo, odnosno da konačno shvatimo i priznamo koliko smo nacija privržena sportu, koliko imamo vrijednih i velikih sportaša, koliko se takvih krije među našim mladim generacijama koje tek kreću i zabiru kojim će se sportom baviti i da onda evo u budućim razdobljima više sredstava odvojimo za sport, za sportske klubove, posebno sport, one sportove koji su zaista siromašni, moramo tako reći, imaju jako malo resursa i sto malo čine čudesa. Evo primjer je upravo streljaštvo koje s jako malo sredstava ima toliko puno medalja na svjetskim prvenstvima, na olimpijadama. Tako da sad će se raditi programiranje za novu perspektivu nakon 2020. godine, nove kohezijske fondove i ne smijemo napraviti grešku koja se dogodila u perspektivi 14-20. Da za sport nema sredstava. Moramo odvojiti u operativnom programu poseban prioritet posvećen našim sportašima jer oni to zaslužuju. I ovim pozitivnim vijestima na kraju stigli smo do kraja današnje emisije Srce Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio gostima. Danas u briselskom studiju s vama su i nama bili hrvatska zastupnica Ivana Maletić, članica Odbora za ekonomsku i monetarnu politiku i zamjenski član u važnim odborima za ruralni razvoj i proračun u Europskom parlamentu, te njezini i naši gosti u studiju. Josip Glasnović, hrvatski streljač koji se natječe u individualnom i timskom trapu i osvajač zlatnog odličja na posljednjim olimpijskim igrama 2016. Zatim profesor Tomislav Krističević, dekan Kizijenološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i Branko Smiljanić, predsjednik Streljačke udruge Zagreb. I naravno svi posjetitelji iz Streljačke udruge u Zagrebu koji su došli u posjet Europskom parlamentu i zastupnici Ivan Maletić. Ja sam Malin Legović, do skorog javljanja u novom izdanju iz Srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz Srca Europe.